Film počinje sa uvodom našeg protagonista Tomija koji je usamljeni sredovječni čovjek sa dosadnim poslom. Još uvijek se nosi sa bolom zbog raskida sa svojom zaručnicom koja ga je napustila prije 2 godine. Često se nalazi ispred njene kuće nadajući se da će riješiti problem, međutim nikada ne razgovara sa njom niti kuca na njena vrata. Nakon raskida preselio se kod svoje majke i nema čemu da se raduje u životu. Jednog dana dok se Tomi vraća kući sa posla primjećuje limuzinu koja prolazi. Odjednom poznati glumac Andy Samberg ga zove. Tomi je neko vrijeme oduševljen govoreći da je veliki obožavatelj. Andy ga zatim poziva da uđe u njegovu limuzinu i on pristaje bez oklijevanja. Nakon toga Andy vadi karticu i čita neke detalje o Tomiju što ga iznenađuje. Kaže Tomiju da je izabran za kviz emisiju, ali Andy sam ne zna kakva je to emisija. Šta više, spominje da ljudi koji vode emisiju znaju sve o Tomiju i imaju kameru u njegovoj kući. Zatim pita Tomija želi li dalje igrati igru, a on rado pristaje jer je zaglavljen u ovom dosadnom životu. Kasnije njih dvojica stižu u napušteno skladište gdje Andy ostavlja Tomija i poželi mu sreću. Naš heroj tada ulazi unutra i dočekuje ga prostrana prazna unutrašnjost. Penje se stepenicama i prolazi kroz svaka vrata jedno po jedno i napokon susreće 2 starija muškarca koji se ispostavljaju kao producenti emisije. Ovi ljudi ga dočekuju i čestitaju mu na tome što je izabran da učestvuje u najvećoj reality emisiji na mračnom webu. Ispostavlja se da će ga loviti nepoznata grupa ubica koja će čekati da ga ubije u bilo kojem trenutku. Sve što treba učiniti je preživjeti 30 dana kako bi osvojio $1 milion. Čuvši to, Tomi se uplaši, ali ljudi tvrde da su ove ubice širom svijeta i možda čak neće stići ni do njegovog grada. U takvom slučaju dobit će $1 milion bez da išta uradi. Tomi je i dalje zabrinut da će drugi bliski njemu biti povrijeđeni kada ubice pokušaju da ga ubiju, ali producenti ga uvjeravaju da lovci smiju napadati učesnike samo kada su sami. To znači da će sve dok Tomi ima nekoga pored sebe izaći živ. Toga na kraju vjerava da učestvuje jer je siguran da će moći uvjeriti svoju porodicu i prijatelje da ga podrže. U sljedećoj sceni Tomi se vraća kući i uzbuđeno informira svoju porodicu o nadolazećoj avanturi. Međutim, oni mu ne vjeruju i kada tvrdi da je sreo Andya Samberga smatraju to još apsurdnijim. On se trudi da ih uvjeri govoreći da mu treba neko pored njega cijelo vrijeme. Kaže da je postavio oglas na Craigslisti tražeći saputnika, ali niko nije odgovorio. Ipak oni odbijaju da mu vjeruju i pretpostavljaju da sve izmišlja zbog usamljenosti. Njegova majka čak misli da sve ovo radi jer njegova bivša sada ima bebu. Čuvši sve ovo, Tom je duboko razočaran jer njegova vlastita porodica nije spremna da ga podrži. Prođe skoro 7 mjeseci, ali nikoga ne napada pa misli da se ništa neće dogoditi. Međutim, jedne noći 5. dana dok je spavao sam u kući, iznenada se budi zbog neobičnih zvukova. Tom je osjeća prisustvo u sobi i počinje gledati oko sebe. Tu primjećuje da su zadnja vrata otvorena i da je mala kamera ostavljena na podu. Misli da su lovci u blizini pa odmah zove svoju majku da joj kaže i kaže da mu je život u opasnosti. Potiče je da se vrati kući, ali ona vjeruje da ponovno gubi razum i odbija napustiti posao zbog njega. Nemajući drugu opciju, Tomi odlazi do kuće svoje sestre i kaže svom zetu Malcolmu šta se dogodilo u njegovom mjestu, ali Malcolm to smatra glupošću. Ovaj mu zatim kaže da spava na kauču, ali Tomi se užasava biti sam i moli da spavaju zajedno. Malcolm odbija od početku, ali nakon nekog uvjeravanja nevoljko pristaje spavati sa Tomijem u istom krevetu jer njegova supruga trenutno radi. Oko ponoći Tomi se budi zbog neobičnih zvukova i shvata da je Malcolm otišao u kupovnicu. Tada otkriva čudnog čovjeka kako prilazi kući sa puškom izvan prozora. Toga prestraši i odmah juri da pronađe Malcolma i razbija vrata kupovnice da bi ušao. Malcolm se osjeća vrlo poniženo zbog incidenta pa ga Tomi povlači sa sjedišta da mu pokaže lovca, ali ne nalaze nikoga vani. Vidjevši koliko je Tomi paranoičan, razjareni Malcolm ga izbacuje iz kuće. Dok odlazi, primjećuje beskućnika kako skuplja stvari iz kante za smeće, pa moli Malcolma da ga pogleda dok ne dođe do njega. Brzo prilazi čovjeku i traži njegovo društvo u zamjenu za nešto dnevnog novca. Pošto čovjek nema gdje otići, rado prihvata ponudu. Sljedećeg jutra Tomijeva porodica je šokirana vidjevši čudnog čovjeka u kući i on ga predstavlja kao Jamesa koji će ga sada pratiti cijelo vrijeme. Njegove sestre su zabrinute za sigurnost majke i pitaju se kako može vjerovati ovom čudnom čovjeku. Također su uznemirene zbog toga kako je izvukao Malcolma iz WC-a prošle noći. Tomi se izvinjava zbog svojih postupaka, ali ih informiše da James ne ide nigdje jer mu je potreban. Kako dani prolaze, Tomi nastavlja igrati prema pravilima. Oni James provode svo svoje vrijeme zajedno, zabavljajući se i idući na posao. Jedne večeri 13. dana dok je Tomi sa svojom sestrom vidi da mu je žena po imenu Maddie odgovorila na oglas na Craigslisti. Stoga se on sklanja da bi razgovarao sa njom na telefonu i ona tvrdi da je također učesnica u igri. Tomi je sumnjičav u početku, ali znajući da i drugi prolaze kroz isto, osjeća utjehu.
Njih dvoje se tada dogovaraju da se sastanu na javnom mjestu sljedećeg dana, ali dok Tommy završava poziv zaboravlja da je sam. Odjednom ga napada veliki momak obučen kao Michael Jackson. Tommy kaže da je sa nekim, ali čovjek tvrdi da nema nikoga u blizini. Srećom, Tommy uspjeva pobjeći iz njegovog stiska i pobjeći skroz. Frantično prilazi izbacivaču i informiše ga o velikom čovjeku koji ga je upravo napao. U tom trenutku James konačno stiže i izvinjava se što je zakasnio. Sljedećeg dana Tommy i James idu da se sastanu sa Maddie u kafiću. Sumnja da je ona lovac i pita se zašto je sama ako je učesnica. Ona tada pokazuje na ženu za obližnjim stolom i tvrdi da je to njena majka. Nakon malo razgovora kaže da joj je ostalo 15 dana, a Tommy u 16, pa on predlaže da se udruže kako bi zajedno pobjedili. Maddie okljeva provoditi vrijeme sa čovjekom kojeg je tek upoznala, ali Tommy uvjerava da ga isproba na jedan dan. Nakon toga ona ih vodi kući i pokazuje im svoju kolekciju keramike. Dok razgledava kuću, Tommy čuje neke zvukove i tada otkriva istu malu kameru koju je pronašao prije nekoliko dana, što znači da su lovci bili ovdje. Kasnije razgovaraju o svojim životima i Maddie kaže da je bila udata, ali se razvela. Tommy tvrdi da nikada nije bio oženjen, ali je hodao sa nekim 23 godine i raskinuo prije nekoliko godina. Maddie ga pita zašto su se razišli i on odgovara da nema pojma. Informiše je da je njegova bivša iznenada prekinula njihovu vezu jednog dana i od tada nije razgovarao s njom. Tvrdi da je nekoliko puta išao do njene kuće kako bi razgovarao o tome, ali nikada nije imao hrabrosti razgovarati s njom. Maddie osjeća žaljenje prema Tommyu i potiče ga da se suoči sa bivšom pa odlazi do njene kuće. Tu Tommy konačno susreće svoju bivšu Teresu koja je iznenađena što je došao razgovarati nakon 2 godine. Skuplja hrabrost da je pita zašto ga je napustila jer je mislio da će biti zajedno do kraja života. Teresa priznaje da je ona mislila da će biti zajedno zauvijek, ali u jednom trenutku postalo joj je dosadno i bila je nezadovoljna njihovom vezom. Iako Tommy nije vidio problem sa rutinom, ona to više nije mogla podnijeti i odlučila je da ga napusti. Odjednom Maddie dolazi da brani Tommya, tvrdi da je ona njegova nova partnerica i da planiraju zajedno ići na mnoge avanture. Nakon što je dobio zatvaranje, Tommy se također oprašta od Terese i konačno odlučuje krenuti dalje u svom životu. Kasnije Maddie se izvinjava Tommyu što se uključila, ali on joj kaže da je u redu i zahvaljuje što ga je ohrabrila. Ona tada predlaže da se udruže i provedu ostatak svojih dana zajedno. Njih dvoje odlaze u bar da se zabave gdje se otvaraju jedno drugome. Maddie tvrdi da su joj se roditelji razveli kada imala 10 godina, što joj je traumatiziralo i kasnije uticalo na njene odluke u vezi. Tommy također priča o tome kako mu je otac nestao iz porodice kada je bio dijete. Kaže da je sve to bilo normalno i jedne večeri su on i njegov otac provodili vrijeme igrajući video igre i smijući se. Međutim, sljedećeg jutra otac je nestao. Porodica ga je tražila svuda i čak pozvala policiju, ali bez uspjeha. Nakon toga Tommy i Maddie odlazi do njene kuće i odlučuju spavati zajedno. Njena majka postaje nesigurna pa stavlja jastuk između njih. Međutim, oko ponoći lovac budi Tommya i govori mu da je on svima omiljeni lik. Odjednom grupa članova ekipe izlazi iz mraka da ga pozdravi. Uplašeni Tommy shvata da Maddie nije pored njega i pita zašto ga ne napadaju, ali lovac je već rekao da je on omiljeni lik i upozorava ga da ovo mjesto nije sigurno za njega, tako treba da ode. Čim lovci odu, Maddie se konačno vraća sa pićem. U panici Tommy joj govori da ovo mjesto nije sigurno za njih jer je grupa lovaca upravo bila ovdje. Njih dvoje se tada prijavljuju u motel i odlučuju provesti ostatak svojih dana tamo. Ovdje Tommy pita zašto je pristala učestvovati u emisiji, a ona objašnjava da joj je bilo dosadno i željela je nešto učiniti drastično da uzdrma stvari. Ona ga pita za njegove razloge i on kaže da je također bio zaglavljen u besperspektivnoj usamljenoj rutini i želio se izvući iz nje. Kada su zaspali, lovac se pojavi da napadne Tommya, ali primjećuje da njegov cilj nije sam, pa odlazi. Tommy i Maddie ga zaustavljaju i počinju se svađati sa njim jer je upao u njihovu sobu. Čovjek kaže da je samo radnik za održavanje, ali oni mu ne vjeruju jer je uniforma prilično smiješna. Nakon što ode, Tommy se prestraši i misli da bi trebali napustiti ovaj motel. Maddie ga pokušava smiriti objašnjavajući da su zajedno. Tommy joj tada kaže da više ne mogu biti nemarni i moraju dati 100% da bi ostali živi. Dan 16, Tommy i Maddie provode svo svoje vrijeme zajedno i počinju se zbližavati. Počinju živjeti kao da su u vezi. Međutim, jednog dana Tommy dobija poruku na Craigslistu od drugog igrača koji tvrdi da ima informacije o igri. Maddie okljeva i kaže da se ne bi trebali sastati sa njim jer bi mogao biti lovac, ali Tommy vjeruje da je njihova odgovornost pomoći onima koji prolaze kroz slične situacije. Te večeri dvojac stiže u kafić i susreće drugog igrača. Tu čovjek otkriva da igra šala i da ljudi na mračnom webu to gledaju radi smijeha. Tvrdi da su učesnice obično usamljeni ljudi bez ikakvog života i koji se mogu lako manipulirati. Nadalje, emisija je komedija, oni koji pokušavaju da ih ubiju uvijek su smiješno i bizarno obučeni. Nakon što igrač ode, vidimo da je Maddie prilično uznemirena pa odlučuje uzeti pauzu od njihovog partnerstva i traži malo prostora. Tommy ne želi da ona ili on budu sami, ali ona tvrdi da ne može biti sa njim cijelo vrijeme i da treba da diše. Stoga, njih dvoje odlučuju krenuti svojim putem.
Nakon rastanka sa Maddie, Tommy se vraća kući svojoj majci i živi sa Jamesom. Jedne noći lovac ga budi i upućuje ga da izađe do auta. Tamo je šokiran vidjevši svog otuđenog oca nakon 30 godina. Tommy otkriva da sada živi u Clevelandu i da je trijezan. Stari čovjek želi znati kako je porodica, ali Tommy nije spreman za taj razgovor. Tommy objašnjava da je vrlo zabrinut za sigurnost Maddie i da se ne osjeća spremnim za duboki razgovor sa svojim ocem iznenada. U odgovoru stari čovjek ga upozorava da ne uništi svoju vezu sa Maddie kao što je on učinio sa svojom ženom i djecom. Dan 26, Tommy stiže u Maddie-inu kuću i traži od nje da nastave svoje partnerstvo. Vidjevši ljubav u njegovim očima, Maddie konačno priznaje da nikada nije bila dio igre. Primijetila je njegov oglas na Craigslisti i bila je toliko dosadna da je odlučila zabaviti se. Prije nego što Tommy uspije obraditi ono što je čuo, njegova majka mu šalje poruku tražeći da dođe kući jer ima hitan slučaj. Zabrinut, Tommy žuri kući svojoj majci, ali James ne može pratiti njegov tempo. Usput, Tommy naleti na imitatora Ellen DeGeneres. Ona ga iznenada napada, ali primijetivši da ima ljudi u blizini, bježi. Kada Tommy stigne kući, saznaje da je njegova porodica zapravo angažovala intervencionista kako bi zaustavili njegovo ludilo. Tommy je samo 4 dana udaljen od osvajanja izazova, pa neće dopustiti da mu porodica stane na put. Informiše ih da je konačno suočio Teresu i upoznao svog oca nakon 30 godina u limuzini. Međutim, njegova porodica smatra da je poludio. Shvativši da ih ne može uvjeriti, Tommy bježi iz kuće sa Jamesom. Njih dvoje tada provode ostatak noći zajedno pored puta i tu James priznaje da mu je pravo ime Walter. Tommy se prisjeća da nikada nije pitao za njegovo ime i samo je pretpostavio da je James. Zahvaljuje mu na podršci i obećava da će mu kupiti mjesto ako osvoji novac. Međutim, sljedećeg jutra kada se Tommy probudi, Jamesa nema nigdje. Iako je Tommy uznemiren, shvata da je siguran među beskućnicima koji žive na ulici. Tako provodi sljedeća 3 dana razgovarajući sa nasumičnim ljudima ispod mosta. Posljednjeg dana lovac prilazi Tommyu i poziva ga da uđe u limuzinu koja će ga odvesti do kraja izazova. Otkriva da su uzeli Jamesa jer je njihova veza postala repetitivna što je bilo dosadno publici. Tommy se uplaši, ali lovac ga uvjerava da je James siguran u motelu. Tommy tada odlazi sa drugim ljudima i usput susreće nekoliko lovaca koji čekaju priliku da ga napadnu. Na kraju stiže do limuzine gdje ga čeka Andy Samberg. Glumac ga pita želi li sada odustati sa životom ali bez novca ili igrati do kraja. Tommy kategorički odbija odustati pa ga Andy ostavlja u istom skladištu gdje je ranije ostavljen. Nažalost, kada Tommy uđe u skladište, mnogi lovci se pojavljuju da ga napadnu. Srećom, uspjeva i sve izbjeći i ući u posljednju sobu sam. Tamo ga iznenada dočekuju producenti i gomila lovaca koji ga hvale i informišu ga da je osvojio igru. Producenti mu tada kažu da je dobio 1 000 000 danskih kruna, što je valuta Grenlanda. U sljedećoj sceni Tommy priča o svojoj porodici, o svojoj pobjedi i grdi što mu nisu vjerovali, međutim oni mu i dalje ne vjeruju posebno zato što nije milioner. Tommy otkriva da je isplata zapravo u grenlandskoj valuti i da će biti isplaćena u ratama od 4000 mjesečno za 250 mjeseci. Čak i nakon svih ovih problema vjeruje da je sve vrijedilo. Također saznajemo da je iznajmio stan gdje on i James počinju živjeti zajedno. U posljednjoj sceni Tommy odlučuje da se pomiri sa Maddie i kuca na njena vrata, nadajući se novom početku. Subscribeujte se ako želite još ovakvih videa, uključite notifikacije i ostavite like. Hvala vam na gledanju.